ovih dana Ujedinjeni narodi se da od 15. studenog 2022. godine našom zemljom hoda 8 milijardi ljudi. Ma nije baš da svi hodaju. Neke još voze u dječjim kolicima, neke nosaju u naručju, ali je tih u našim krajevima sve manje. Istina je, neki se nažalost kreću u invalidskim kolicima, a drugi leže nepokretni u svojim posteljama. Ali hoće živjeti i vole život. Eto, 8 nas je milijardi. Ne rekoše koliko nas je muških, ženskih, transrodnih ili neopredjeljenih. To je i manje važno jer ovdje je naglasak na tome da svi mi jedemo, koji ne jedu, gladuju, a ne bi morali. I postaviše pitanje u tim vijestima. Je li to previše za zemlju? Može li ona to prehraniti? Evo samo jedan od mnogih naslova. Svijet ima 8 milijardi stanovnika, što stvara brojne probleme. Time se zapravo već sugerira odgovor da jest. Doista, je li 8 milijardi ljudi previše za zemlju? Radoznalo sme zagolica pa u pitah sveznajući Google koliko danas ima milijardera na zemlji. Ne milijunaša, pogotovo ne onih koji bi to htjeli postati kod popularnog i duhovitog tarika s hrvatske televizije, koji bi da odgovore na 15 pitanja dobili samo milijon kuna. A i to se koliko se sjećam do sada dogodilo samo jednom. Ma kakvih kuna, riječ je o dolarima. A kune su kako znamo ukinute i u Hrvatskoj odmah dobih rezultat na ekranu. Tih dolarskih milijardera je točno 3311. 3311 milijardera. Svaki ima najmanje milijardu dolara, a većina od njih još puno više. Stoji da su oni sebi nagomilali bogatstvu od 11,8 trilijuna dolara. Podaci su svježi. A šta je to trilijun? Ne pitajte me. Slab sam matematičar meni od tih brojki dođe vrtoglavica. A kakva tek vrtoglavica hvata one milijarde zemljenih stanovnika koji gladuju pa im se manta od slabosti, upravo zato jer ovih 3311 imaju te silne milijarde, pa ukupno dosegnuše i trilijune. Još nešto Google zna, populacija milijardera se u prošloj godini povećala za 3%, a njihovo bogatstvo čak za 18% a onda pogledah da vidim koliki je godišnji prirast svjetskog stanovništva. Nađoh podatke Njemačke zaklade za stanovništvo, prema kojoj je svjetska populacija, dakle broj stanovnika na cijelom svijetu, sada raste za 1,09% godišnje, s tendencijom daljnjeg pada toga porasta. I ako meni sad postavite to pitanje, je li 8 milijardi ljudi previše na planeti Zemlji? Odgovaram da nije. Zemlja to može prehraniti pri pravednijoj raspodili dobara koji je dobri bog stvorio za sve ljude. Za sve, ne samo za milijardere. Meni se čini da višak nije tih 8 milijardi ljudi, nego onih 3311 milijardera, čiji broj trostruko brže raste nego prirast svjetskog pučanstva, a koji raspolažu trilijunima dolara. Jer neki od onih 8 milijardi ljudi mogli bi preživjeti da im je samo poneki, pa i jedan jedini dolar na dan. Pada mi na pamet misao sjajnog duhovnog učitelja, Wilfreda Stinisena, koji reče, Bog nije stvorio nijednog čovjeka previše a ovdje se uopće nismo dotakli pitanja koje nije nimalo malo nevažno naime kako su oni uopće došli do tih trilijuna i na čiji račun što se vama čini nije li tu potrebno puno više pravednosti i solidarnosti i malo manje trošenja tih silnih bogatstava u ubojita oružja a puno više u hranu a ne kako bi mi bilo žao i tih milijardera kad bi morali sve te svoje milijarde kao novčanice osobno prebrojati tada bi se smorili, pa bi možda i odustali. I neka mi bude dopušteno citirati jednog jednostavnog čovjeka iz naroda koji reče, pa i kralj može samo jedan ručak pojesti i samo jedne hlače odinuti. Zato, dobro nam došao 8 milijardi ti stanovniče zemlje, gdje čeljad nije bijesna, ni kuća nije tijesna. Zar ne?